U Hramu Hrista Spasitelja u Banja Luci služen je parastos za stradale u Hrvatskoj vojno-policijskoj akciji Oluja prije 27 godina. Parastos je služilo sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve, a prisustvovali su direktor Dokumentaciono-informacionog centra Veritas Savo Štrbac, predstavnici banjalučkih gradskih vlasti i brojni građani. U agresiji Hrvatske na Republiku Srpsku Krajinu protjerano je više od 220.000 Srba iz Hrvatske, a pobijeno oko 2.000. Iz Veritasa je najavljeno i da će sutra u Novom gradu biti obilježeno 27 godina od stradanja Srba. Ukupan broj protjeranih Srba u proteklom ratu iz Hrvatske je negdje između 400 i 450.000. To ne smijemo nikad zaboraviti, kao i to na koji način su Banjalučani, živo se sjećam toga, bio sam u jednoj od banjalučkih kasarni u to vrijeme, kako su primili te ljude, te tu djecu koja su plakala, te unezvjerene majke, one sjede glave koje su gledale u zemlju, kako su im Banjalučani pomogli, a neke od tih žena sa djecom odveli svojim kućama. Kad kažemo veliki egzodus krajišnika, onda je stvarno bio to jedan od najvećih, ako ne i najveća kolona izbjeglička poslije Drugog svjetskog rata. Imam običaj da kažem da se vidjela iz svemira, je li kao kineski zid, jer je tolika bila od Knina preko Banja Luke, Beograda, jedan krak do Prištine, drugi do Subotice. A danas, ili sve godine poslije Oluje, imamo i tihi egzodus. Još uvijek ono malo Srba što je ostalo ili koji su se vratili, oni ponovo bježe u tom tihom egzodusu koji se ne vidi više iz svemira, ne vide ga više ni kamere, ne prate ga kao onaj veliki, jeli? A to su zapravo ljudi koji, kažem, ne bježe od dobra, već od zla,